U želji da obrtnicima ponudimo nešto korisno i za njih besplatno u ovo doba godine, odlučili smo prihvatiti inicijativu agencije Senior. Predlažem da pogledate zanimljiv video kako bi vam bilo jasnije o čemu je riječ. Prijaviti se možete putem naše Facebook stranice i to do 20.1.2014. A tamo ćete naravno pronaći i više informacija. Sretno!